najprije se obratio Bošnjacima. S malim zakašnjenjem čestitam vam jednogodišnji rođendan. U Washingtonu 18. ožujka 1994. godine ste začeti. U Daytonu je upozorena svjetska javnost na gravidnost vaše nacije, a u Parizu ste 14. prosinca 1995. godine rođeni. Javna je tajna da su vaši očevi prije 22 godine proglašeni nacijom. Malo prije vašeg rođenja dosegli ste pravo glasa. Vaši djedovi opet imaju obljetnicu svoga nacionalnog rađanja. Povijesni izvori nas vode istini. Pripadate zajednici u kojoj su vaši preci više puta mijenjali naciju. A mi smo Hrvati. Naše ime upisano i u litici, živcu kamenu, 520. godine prije Krista i stoji uklesano do danas. To znači, prije 2517 godina uklesano ime Hrvati. Stoga nije isto kad se razgovaraju dva partnera, o kojih je jedan, onaj koji još ne zna točno izgovoriti ime svoje nacije, i onaj drugi, čiju naciju poznaju i priznaju stanovnici kulturnog svijeta. Omrknula Kata, osvanula Fata. Omrknuo Ilija, osvanuo Alija. Ova činjenica da je se preko noći promijenilo ime, ne znači da je se preko noći promijenio i mentalitet i biće same osobe. Zato onaj križ koji stoji u onoj kući u Podvoležju upozorava na jednu činjenicu da iako je osoba promijenila vjeru, nije promijenila nacije. Tako neka nam komentatori Mostarske muslimanske televizije dopuste da se prizna da je muslimanska sila skratila i skraćuje i umanjuje granice hrvatskog, katoličkog, franjevačkog reda prisutnosti, a ne obrnuto. Muslimani ne znaju turski jezik. To je zato što su njihovi preci bili kršćani. Oni su poturice. Turci se dnevno množe.